Riječ heroj dolazi od grčke riječi heros, a označava osobu posebne hrabrosti i požrtvovnosti. Tijekom cijele ljudske povijesti, od najranijih dana, javljaju se heroji, ljudi iznimne snage, iznimnih djela i osobnosti. Njihov značaj i uloga tijekom povijesti je tolika da je britanski povjesničar i filozof Thomas Carlyle sredinom 19. stoljeća iznio tezu da je ljudska povijest u biti povijest velikih ljudi, heroja. Po njemu su upravo oni pokretači svjetske povijesti. Tijekom Domovinskog rata na tisuće hrabrih branitelja spremno je stalo u obranu Hrvatske. Među njima bilo je onih koji su se istaknuli svojim vojnim sposobnostima, liderskim osobinama i svojim odnosom prema suborcima. Ti ljudi su zapamćeni kao iznimni, kao junaci, kao heroji Domovinskog rata. Njegujući kulturu sjećanja na njih, Muzej Domovinskog rata u Splitu odlučio je svake godine prirediti izložbu pod nazivom Heroji u ratu, hrvatski ponos u miru. Prva izložba je bila posvećena Goranu Kliškiću, zapovjedniku diverzantskog voda 4. gardijske brigade, koji je poginuo pokušavajući spasiti ranjenog suborca Ivicu Vucu. Ove godine video izložba pod istim nazivom posvećena je dvojici heroja 1. i 2. gardijske brigade Hrvatske vojske, Damiru Tomljanoviću Gavranu i Predragu Matanoviću. Pogledajmo zajedno zašto njih dvojica zaslužuju da ih se naziva herojima. Ustrojavanje 1. A brigade ZNG-a službeno je započelo 15. svibnja 1991. godine u Zagrebu, iako je već u studenom 1990. u Rakitju prvi put postrojen dio dragovoljaca pristiglih iz Lučkog. Do kraja 1991. ustrojeno je 7 pješačkih bojni, oklopno mehanizirana bojna te pristožerne rodovske bojne. U prosincu 1992. dolazi do preustroja gardijskih brigada, pa tako 1. brigada ZNG-a postaje 1. gardijska motorizirana brigada. Tijekom 1991. godine dijelovi brigade upućeni su u istočnu Slavoniju, gdje su sudjelovali u obrani Vukovara i Borova naselja, a dio 1. brigade sudjelovao je i na Ličkom bojištu gdje su održavali nadzor nad širim područjem Plitvica. Tijekom cijelog kolovoza 1991. godine 1. brigada sudjelovala je u obrani šireg petrinjskog područja i samog grada Petrinje te Hrvatske Kostajnice. Na području zapadne Slavonije u ljeto 1991. godine 1. brigada sudjelovala je u borbama na Novogradiškom i Novljanskom bojištu, a na jesen iste godine u operaciji Orkan 91. Početkom travnja 1992. godine 1. brigada odlazi na južno bojište gdje djelujući s ostalim postrojbama Hrvatske vojske sudjeluje u konačnom oslobađanju Hrvatskog juga. Tijekom 1993. godine 1. gardijska brigada djelovala je i na Karlovačko-Ogulinskom te Mostarskom bojištu. U operaciji Bljesak 1995. pripadnici 1. gardijske brigade oslobađaju sela u zapadnoj Slavoniji, a u ljeto 1995. sudjeluju u operacijama Skok 2, ljeto 1995. i Oluja. Tijekom Domovinskog rata 1. gardijska brigada brojila je 11.000 pripadnika. Imala je 367 poginulih pripadnika, a od toga 4 žene, a 6 pripadnika još se vodi kao nestale. U izravnim oružanim akcijama i operacijama ranjeno je i ozlijeđeno više od 2000 pripadnika, a 202 su zarobljena. Damir Tomljanović rođen je 18. travnja 1968. u Veljunu Primorskom kod Senja, gdje je i odrastao, a školovao se u Senju i Zagrebu. Početkom kolovoza 90. godine iz rodnog mjesta odlazi u Zagreb kako bi pristupio tečaju za obuku novih policajaca, prvi hrvatski redarstvenik, a u studenom iste godine priključuje se jedinici za posebne namjene MUP-a Republike Hrvatske u bazi Rakitje pokraj Zagreba. Osnivanjem Zbora narodne garde dragovoljno pristupa 1. brigadi ZNG-a, gdje se vrlo brzo pokazao kao izuzetno sposoban vojnik čvrsta karaktera i pozitivne energije, te je postavljen za zamjenika zapovjednika satnije 4. bojne 1. brigade. Ta je bojna dobila kodno ime Gavran, pa je tako i Damir Tomljanović dobio svoj nadimak. Bio je visok, crn, svelebita. Nadimak mu je savršeno pristajao. U lipnju 1991. odlazi na bojište u istočnu Slavoniju, gdje zajedno sa zapovjednikom druge satnije vodi borbenu skupinu u Bogdanovce sa zadaćom obrane sela i preprate konvoja prema Vukovaru. Nakon povratka iz istočne Slavonije,
Damir Tomljanović postaje zapovjednik druge satnije 4. bojne 1. brigade, te s ostatkom bojne u kolovozu 91. kreće u oslobađanje Hrvatske Kostajnice, gdje sa svojim ljudstvom utvrđuje položaje na brdu Djed i njegovoj okolici. Uz njega su na području Hrvatske Kostajnice na terenu često bili i snimatelji HRT-a, Gordan Lederer i Dražen Šimić, a jedno takvo izviđanje bilo je kobno za snimatelja Lederera. Njegova pogibija iznimno je pogodila Damira Tomljanovića, te je od tada izbjegavao novinare i kamere, pa su snimke na kojima se pojavljuje jako rijetke. Na zapadnoslavonskom bojištu Damir Tomljanović sa svojom postrojbom imao je važnu ulogu u obrani grada Novske. Krajem listopada 91. njegovi ljudi u povlačenju prema motelu Bročice nailaze na 10 napuštenih tenkova. Na licu mjesta Damir Tomljanović od pripadnika svoje postrojbe formira 4 tenkovske posade i spriječava neprijatelja da izvrši proboj autocestom prema Novskoj. U operaciji Orkan 91 istaknuo se kao zapovjednik predvodeći svoje ljude u borbama za mjesta Jasenovac, Drenov Bok, Krička Brda, Bajir, Brezovac, Livađani i Rajići. Kao zapovjednik 4. bojne poveo je svoju postrojbu u deblokadu Dubrovnika i oslobađanje Hrvatskog juga. Na vrlo zahtjevnom terenu južnog bojišta, pripadnici 4. bojne, predvođeni Damirom Tomljanovićem, istaknuli su se kao vrhunski vojnici u brojnim borbama. Povratkom postrojbe s južnog bojišta, Damir Tomljanović Gavran postaje zapovjednik 2. pješačke bojne, te sa svojom postrojbom odlazi na Velebitsko-zadarsko bojište i u ožujku 93. preuzima dužnost zapovjednika 1. sektora izmještenog zapovjednog mjesta Zadar. Kao zapovjednik 2. bojne imao je važnu ulogu u zauzimanju Tulovih greda u ožujku 93. godine. Pod njegovim zapovjedništvom u iznimno teškim uvjetima položaj na Tulovim gredama je osvojen. Damir Tomljanović Gavran neprestano je obilazio svoje vojnike na položajima, vršio izviđanja i organizirao diverzantske i napadajne akcije. U jednom od takvih izviđanja, 17. veljače 1994. izgubio je život. Dok je zajedno sa suborcima razgledavao položaj na Tulovim gredama, začuli su se pucnjevi. Neprijateljski snajperski hitac pogodio ga je u slijepu očnicu. I dalje pod neprijateljskom vatrom, suborci su ga na nosilima izvukli van dometa i ukrcali u helikopter. Nažalost, Damir Tomljanović Gavran preminuo je u helikopteru na putu prema Zadru u 25. godini života. Kolege suborci opisuju ga kao skromnog i vedrog. Stižem prijatelju bila je uzrečica po kojoj ga pamte i koja najbolje odražava njegov karakter. Za svoje prijatelje suborce bio je spreman napraviti sve. Za doprinos u Domovinskom ratu u travnju 1992. pismeno ga je pohvalio predsjednik Republike Hrvatske Franjo Tuđman, odlikovan je visokim odličjima te su mu dodijeljene brojne medalje, povelje, plakete, pohvale i zahvalnice. Damir Tomljanović Gavran sahranjen je 21. veljače 1994. u Krivom putu. Za zasluge u Domovinskom ratu predsjednik Republike Hrvatske Franjo Tuđman dodjeljuje mu je posmrtno 27. svibnja 1994. godine čin brigadira, a u veljači 97. i čin stožernog brigadira. Ubrzo nakon pogibije po njemu je imenovano središte gardijsko za specijalističku obuku dočasnika u Šepurinama kraj Zadra, a dočasnička škola Damir Tomljanović Gavran djeluje u Požegi. Danas njegovo ime nosi ulica u zagrebačkom naselju Središće te trg u zadarskom naselju Bili Brig. Službeni ustroj brigade započeo je 15. svibnja 1991. zajedno s ostalim profesionalnim brigadama ZNG-a. Lokacija ustrojavanja brigade bila je u radničkom naselju Trstenik u istočnom dijelu grada Zagreba. U prosincu 1992. godine brigade ZNG-a ustrojavaju se prema formaciji Motorizirana brigada ZNG, a malo kasnije brigada mijenja naziv u Druga gardijska brigada. Prvo borbeno djelovanje druge brigade bilo je osiguranje gospićkog područja te kontrola ceste Gospić-Titova Korenica, a u lipnju 1991. pripadnici druge brigade sudjeluju u obrani policijske postaje Glina te Topuskog. Tijekom 1991. godine aktivno sudjeluju u obrani Viduševca, Sunje te Komareva i Blinskog puta kao i grada Petrinje.
U listopadu 1991. u Novom Farkašiću snage druge brigade odbijaju napad JNA i pobunjenih Srba te nanose najveći poraz srpskim snagama na Banovini. Pripadnici druge brigade dali su velik doprinos u obrani domaćih snaga na području Bosne i Hercegovine 1992. godine te na južnom bojištu sudjelujući u oslobađanju Dubrovačkog zaleđa. Tijekom 1992. godine pripadnici druge brigade djeluju na području Bosanske Posavine te na Oraško-Šamačkom bojištu, a tijekom veljače 1993. branili su područje Buterin i Novigrad u Zadarskom zaleđu. Pripadnici druge gardijske brigade 1993. i 1994. godine borave na Mostarskom bojištu, a 1994. uspješno interveniraju u obrani grada Gospića. Sudjeluju i u operaciji Bljesak u svibnju 1995. kao i u vojno-redarstvenoj operaciji Oluja kada daju svoj doprinos u oslobađanju Petrinje. Tijekom Domovinskog rata život su položila 203 pripadnika druge gardijske brigade, a pet ih je još uvijek nestalih. Više od 1200 gromova je ranjeno ili ozlijeđeno. Predrag Matanović rođen je 29. siječnja 1969. godine u Sisku, a odrastao je u obližnjoj Moščenici. U prosincu 90. godine dragovoljno se prijavio u Ministarstvu unutarnjih poslova Republike Hrvatske, a osnivanjem posebne jedinice Policijske uprave Sisak u ožujku 91. postaje njen pripadnik. U drugu brigadu ZNG-a pristupio je u ljeto 91. kada se formirala njezina druga pješačka bojna Banijska Oluja. U njoj je zbog pokazane profesionalnosti, hrabrosti i moralnih odlika raspoređena dužnost zapovjednika prve satnije, a uskoro i na dužnost zamjenika zapovjednika čitave bojne. Ratni put Predraga Matanovića započinje u lipnju 1991. kada zajedno sa svojom prvom satnijom sudjeluje u obrani policijske stanice u Glini. U srpnju 1991. preuzeo je zapovjedanje snagama ZNG-a i MUP-a tijekom jakog tenkovskog i topničkog napada pobunjenih Srba i četničkih formacija na području Banovine. Sa svojom prvom satnijom u kolovozu 1991. sudjeluje u prvoj većoj napadnoj akciji pripadnika druge brigade na Banovini. U proljeće 1992. godine zapovijeda obukom za komandose koju je druga pješačka bojna provodila u vojarni Žažina. U borbenim djelovanjima na južnom bojištu tijekom operacije Tigar Predrag Matanović teško je ranjen, no nakon liječenja vraća se u postrojbu i uskoro postaje zapovjednik druge pješačke bojne. Nakon operacije Maslenica u veljači 1993. pripadnici druge pješačke bojne druge gardijske brigade na čelu sa zapovjednikom Predragom Matanovićem prebačeni su helikopterom na područje Zadra. U dva tjedna žestokih okršaja pripadnici druge gardijske brigade uspijevaju zaustaviti neprijatelja i obraniti Novigradsko zaleđe. U ožujku 1994. Predrag Matanović i njegova druga pješačka bojna odlaze u Gospić kako bi čuvali dostignute crte bojišta te odgovorili na moguće provokacije neprijatelja. U vojno-redarstvenoj operaciji Oluja, Predrag Matanović i druga pješačka bojna Banijska Oluja dobili su zadatak da napadnu neprijatelja na smjeru Moščenica, Češko selo, TT 160, Crkva Svetog Nikole, gdje će u suradnji s 57. brigadom Hrvatske vojske dovesti u okruženje grad Petrinju. Smjer napada druge pješačke bojne u operaciji Oluja bio je izuzetno zahtjevan, te su Predrag Matanović i njegova postrojba konstantno trpjeli preciznu neprijateljsku minobacačku i topničku vatru. Prilikom ovladavanja petrinjskim naseljem Kolonija kod Češkog sela, na samom ulazu u naselje, Predrag Matanović ranjen je u desnu ruku. Nakon ranjavanja pružena mu je prva pomoć te je pozvan sanitet za daljnje zbrinjavanje, međutim, Predrag Matanović na osobno inzistiranje odbio je napustiti položaj svoje postrojbe. Neprijatelj je nastavio iz svih raspoloživih sredstava granatirati hrvatske snage, te u tom granatiranju Geller pogodio i teško ranio Predraga Matanovića. Bez obzira na brz dolazak saniteta i brzu intervenciju suboraca, nije preživio. Preminuo je nedaleko od svog kućnog praga u rodnoj Moščenici. Predrag Matanović na svim bojištima i u svim akcijama isticao se svojom hrabrošću, a njegovi kolege suborci spremno su ga pratili u svaku akciju. Bio je istinski vođa, u svaku akciju išao je prvi, a o tome koliko je bio predan najbolje svjedoči činjenica da nakon ranjavanja, unatoč nagovaranju suboraca, nije htio napustiti prvu crtu, već je nastavio predvoditi svoje vojnike u oslobađanje Petrinje. Posmrtno mu je dodijeljen čin brigadira, te niz odlikovanja, priznanja i pohvala.
Vojarna Hrvatske vojske u Petrinji danas nosi naziv Pukovnik Predrag Matanović. Gradsko vijeće Petrinje na prijedlog koordinacije udruga proizašlih iz Domovinskog rata 2015. godine preimenovalo je ulicu Slatina u Petrinji u ulicu Pukovnika Predraga Matanovića. U ime Muzeja Domovinskog rata u Splitu želim zahvaliti svima koji su pomogli u realizaciji ove video izložbe. Posebne zahvale upućujemo 1. i 2. brigadi Hrvatske vojske na ustupljenim fotografijama kojima je popraćena izložba, kao i obiteljima Tomljanović i Matanović, što su nam za potrebe ove izložbe ustupile predmete koji su pripadali Damiru Tomljanoviću Gavranu i Predragu Matanoviću. Radi se o predmetima poput dijelova vojnih uniformi i vojne opreme koje su koristili u Domovinskom ratu, te brojnim odlikovanjima koja su dobili za svoje zasluge u obrani Republike Hrvatske. Sve navedene predmete možete vidjeti u nastavku ovog videa.